zvoni? Daj otvori da vidimo ko zvoni. Ko zvoni? Sretan rođendan ti! Sretan rođendan ti! Sretan rođendan Noa! Sretan rođendan ti! Bravo! Bravo! Ajde pusu daj Spider-Manu! Zagrli Spider-Mana! Ajde, puši svjećice! Ajde, puši! Još! Još! Još, nisi sad! Bravo! Bravo! Gledamo! Je li to Spider-Man došao? Hoćeš još zagrlit Spider-Mana? Da. Ajde. Vidi kako je Spider-Man dobar, kako on čuva dječicu, vidiš? Ajde se slikaj Spider-Man. Slikaj se Baci mrežu, no. Dobro, sad Spider-Man mora ići kući. Ne. Ne? Hoćemo zvati sada da dođe tata malo za promjenu sa treninga, pa da s tatom pušeš sječice, a Spider-Man ajde ti Spider-Man tamo sjednite s one strane. Ajde tu sjedni. Tu.